Zdravo ljudi, ja sam Antonio, a vi danas gledate Minecraft Pocket Edition. Danas ćemo napraviti novi svijet, da ovaj izvršim i krećemo sa ponovo serijalom preživljavanja. Idemo ovo izvrsati, ovo izvrsam skoro. Survival, idemo na normal. Ovo da upalimo. Tako. I da kreiramo svijet. Ja mislim da će biti nešto dobro. Dobro učite. I džungla. Pa nije loš. Lijepo izgleda. Sada ćemo prvo da iscijepamo drva. Idemo ovu. Idemo vam gore, ja mislim da ima gore ovih drva koja nam ne treba. U prvoj epizodi nećemo ništa posebno, napravit ćemo kuću i to je to. U stvari ja ću napraviti između epizoda, sad ćemo samo materijal za kuću. I ono što sam ja spao. Idemo gore. I izgleda nema. Mrzim ove džungle. Vidite kako je blok u leti. I ovo mi samo. Ja ću skratiti dok ne nađem gdje ima drva. Ljudi, zaboravio sam vam reći, danas ću promijeniti ime kanala. Od sada će se kanal zvati Antox. Eto, sad ću ja još skupiti drva i onda ćemo krenuti sa traženjem mjesta za kuću. I evo nas nazad. Ja sam našao ovo mjesto za kuću, nisam previše drva. Skupit ću ja između epizoda. Sad ćemo samo malu kuću napraviti, neću je previše sređivati. Evo da ubijemo. I nismo nijednu vunu dobili. What the fuck? Idemo ubijati. Idemo da sad namjerno uoči pogledati. Možda još napast. Šteta što u ovoj verziji, šteta što u Minecraft još nisu ubacili Ender Pearl. Da se možemo pelati. Da možemo to portat. Morat ću gore staviti da budem pravio kuću. Pešicu. Ovdje ćemo kućicu malo napraviti. Iznad je rijeka. Ovdje. Tamo. Evo ovdje će vrata. Tam. 1, 2, 3, 4. Ide opet. To opet.
5 vam. Ide ovako 1, 2, 3, plus 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ajmo još 5, 11, 12, 13, 15. Odavde 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. I morat ćemo uništiti ovo. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Morat ćemo još jednom uništiti. Neće ova posebna nešto kuća biti. Sljedeću kuću, ja ću skupiti cobblestone. Tako i sljedeća kuća će biti bolja od ove 300 puta. Ja ću samo između epizoda skupljati materijal da možemo praviti ovakve, da možemo praviti kuću i tako to. Evo ovdje idemo. Dosta ovisi. Tako. To nestalo. Nemamo više materijala, ovdje ćemo još staviti pećicu da stavimo meso da se peče. Ovo ovdje. Hajde ubit ćemo nekog konja da dobijemo kože da možemo već nešto napraviti. I ništa, neću da ne bijete život. Da bi zatvoriti jednog. Idemo ga u kuću. Šteta što se ne mogu okolo postaviti kad ste na nju. Ne, ovo ne može, haj ne veze. Uglavnom, ja ću još napraviti. Ovo gotovo su, jest. Uglavnom se ne brzo umrijeće. Ja ću skupiti materijal pa ćemo u sljedećem epizodu kuću praviti. Da. Ko neću ući u kuću. Evo ga najnaš. Baš me zanima kako se sedlo krafta, ako se može sedlo uopšte i kraftiti. Sad ću sedlo. Evo možemo napraviti krafta, prvo ću i kako se sedlo.
možemo ne znam kako. Evo da stojimo na krevet. I da ubijemo još kravu i ovu. Epizoda će biti gotova. Nije malo dala. 4 kože moramo napraviti patike. Jupi. Ti samo. Kupća se. Do sljedećeg puta, ljudi. Doviđenja.